Zadnji put su neki sindikalisti nakon sastanka rekli da ministar na sastanku nije rekao da su nerealni zahtjevi, kasnije je to rekao u javnosti. Što danas očekujete? Neki drugačiji stav, hoće li pristati na vaše zahtjeve, ćete se naći negdje na sredini? Pa to je uobičajeni dio pregovaračke retorike. Nismo mi ni očekivali da će ministar reći pa da, stvarno, mislim, to što vi očekujete, to je stvarno realno, to je utemeljeno na brojkama. Znate, to vam je uvijek tako, dakle, radi se o približavanju stajališta dviju strana. Dakle, u ovom trenutku, ja mislim da ta stajališta nisu toliko udaljena, da mi ne bi se mogli relativno brzo doći i do kraja mjeseca. Pa to je jako važno zato što ako se to ne dogodi, onda će nas zakinuti za još jednu povišicu plaće, kao što su to već napravili vrlo vješto kašnjenjem pregovora za rad. Hoće li pošto potom ministar htjeti izbjeći neki val nezadovoljstva, pa je moguće štrajkati? Pa ja mislim da ni jednoj vladi ne odgovaraju kravali pred izbore, pa ni ovoj vladi, a oni to čak i ne kriju. Oni stalno ističu da je njima upravo cilj postići sa sindikatima dogovor. Vjerojatno ne zato što nešto vole sindikate, nego zato što misle da na toj podlozi je moguće okoristiti se na izborima.